zahtjevu same Grčke banke vezano s kreditima, možete nešto objasniti? Da, Zagrebačka banka je podnijela ustavnu tužbu zbog odluke Vrhovnog suda da nema zastare potraživanja u privatnim postupcima koji se vode na temelju kolektivne presude u slučaju Franak. Ustavni sud je tu njihovu ustavnu tužbu odbio, time je pitanje zastara regulirano jednom zauvijek, više nema s tim problema. Tu je Zagrebačka banka bila ta koja je podigla ustavnu tužbu i vrlo je zanimljivo da jedna banka koja je sad u skandalu zbog pranja novca, gdje su predsjednik uprave i dva člana uprave dali ostavke, optužuje sudove da oni ne rade posao u skladu s pravom, optužuje udrugu Franak, da udruga Franak tu nešto mešetari sa sudovima, a to nije istina, jednostavno sud EU-a je rekao da u slučaju kada se utvrdi da su ugovorne odredbe nepoštene i ništetne, da se mora izvršiti restitucija do kraja. Znači, nema zastare, to je sve u skladu s pravom EU-a i to nema veze niti s udrugom Franak, niti s bilo kakvim pritiscima na sudove, jedni koji pritisak na sudove vrše su Hrvatska udruga banaka i banke koje su njezine članice, a koje su osuđene u slučaju Franak. Osim toga, moram reći to da je u srijedu u Francuskoj donesena presuda u kaznenom postupku protiv banke koja je tamo ugovarala švicarce. Radi se o 4600 kredita. Državni tužitelj je 2016. godine pokrenuo kazneni postupak na kaznenom sudu u Francuskoj i u srijedu je donesena presuda kojim je utvrđeno da banka koja je ugovarala takve kredite mora platiti maksimalnu kaznu proračunu Republike Francuske, da mora obeštetiti potrošače u iznosu od ukupno 300 milijuna eura. Svakom potrošaču će dakle pripasti od 60.000 do 80.000 eura obeštećenja i još 20.000 eura naknade nematerijalne štete i osim toga banka mora platiti i troškove sudskog postupka. To je primjer kako jedna država koja ne dopušta bankama da harače po njezinom monetarnom sustavu obavlja svoj posao za razliku od našeg državnog tužiteljstva, državnog odvjetništva koje nije po tom pitanju učinilo apsolutno ništa. Očekuje se odluka Vrhovnog suda koja bi trebala biti u ožujku, što očekujete od te odluke? Pa gledajte, sud EU je već rekao svoje, prema tome Vrhovni sud ne može odstupati od odluke suda EU-a koji je u presudi C-118/17 vrlo jednostavnim rječnikom rekao ukoliko zakonodavac izvrši intervenciju u neki pravni odnos, ukoliko on regulira na neki način nekim novim odredbama taj pravni odnos, da potrošač i dalje ima pravo na sudu utvrđivati je li tim novim pravnim odnosom, ili kod nas u stvari nije čak novi pravni odnos, nego je dodatak ugovora u pitanju, je li tom nekom izmjenom ugovornih odredaba do kraja izvršena restitucija, je li potrošač doveden u stanje kao da nikada nije ugovorio nepoštene ugovorne odredbe. A to može utvrditi samo vještak, to ne može utvrditi sud, prema tome Vrhovni sud bi trebao, kako meni izgleda, prihvatiti u potpunosti stav suda EU-a i u skladu s tim odlučiti. Ukoliko utvrdi da je ništetan aneks, a trebao bi biti ništetan, jer u trenutku kad smo ugovarali aneks nije bila poznata činjenica da je ništetna valutna klauzula CHF, to je naknadno utvrđeno. Međutim, unatoč tome što je to utvrđeno naknadno, ništetnost vrijedi od samog početka, pa tako i u trenutku konverzije, prema tome konvertirano je nešto čega nema. Ništetna valutna klauzula CHF konvertirana je u novu valutnu klauzulu euro, a budući da nešto što ne postoji ne može biti konvertirano u nešto što postoji, onda bi aneks po tom principu trebao biti ništetan. No, ukoliko Vrhovni sud utvrdi da aneks nije ništetan, on bi morao obrazložiti u kontekstu presude suda EU-a C-118/17 što to znači. Jer ukoliko ne obrazloži, nastat će kao sa sudovima i razni sudci će različito suditi. Pa tako imamo primjer da neki sudovi danas sude da smo konverzijom dobili sva svoja prava, dok većina drugih sudova tvrdi da nismo dobili sva svoja prava. Imamo pravomoćnu presudu Riječkog suda, pravomoćnu presudu Osječkog suda da konverzijom nismo dobili sva prava koje trebamo dobiti. Neki sudovi sude drugačije, dok prvostupanjski sudovi u velikom broju sude da imamo pravo na obeštećenje. Znači li to da će ovaj slučaj iz Francuske dodatno staviti osmijeh na lice hrvatskih građana koji imaju kredite u švicarcima ili su ih konverzirali? To znači da bi naše državno odvjetništvo moglo ispitati što se to dogodilo u Francuskoj i onda po uzoru na francuskog državnog tužitelja pokrenuti kazneni postupak protiv banaka u Hrvatskoj. Ja sam prijavio već državno odvjetništvo Republike Hrvatske svih 8 banaka zbog nepoštenog poslovanja.
i tražio sam od državnog odvjetništva da pokrene kazneni postupak u Republici Hrvatskoj. Oni to još nisu učinili, ali sada ću im ja dodatno dostaviti materijal iz Francuske, ono koliko imam tog materijala, to su novinski članci za sad, a s vremenom ćemo doći do presude vjerojatno, i zahtijevat ću od državnog odvjetništva da se raspita kod kolega u Francuskoj kako je to izgledalo u Francuskoj, i ukoliko oni nisu sposobni sami zaključiti kako to treba napraviti, neka po uzoru na francusko državno tužiteljstvo pokrenu kazneni postupak u Republici Hrvatskoj, pa neka kazne banke. A vjerojatno će to još uvijek trajati, s obzirom da je ostajemo, odnosno ostaje zbog bez državnog odvjetnika, tako da trebat će vrijeme da dođe novi. Pa za vrijeme dok nema državnog odvjetnika, njegov posao obavlja netko drugi, tako da državno odvjetništvo nije sad u nekakvom defektu, oni će i dalje funkcionirati, dalje će oni raditi. Moj predmet je vjerojatno završio kod nekoga u nečoj ladici, taj netko je zadužen za taj predmet. Ja ću se raspitati tko je to, pod kojim brojem se predmet vodi, i po broju predmeta ću dostaviti novi materijal da se to sve skupa bolje izvede i da se bolje provede. Po vašem mišljenju, koliko bi ta, tako reći, financijska trakavica trebala trajati? Odnosno, koliko će ljudi čekati te svoje odluke, hoće li dobiti novce nazad ili neće? Oni koji su već tužili, neki su već i dobili. Ja mislim da je već oko 100 milijuna kuna isplaćeno na temelju dosadašnjih presuda, tu negdje, ja mislim. A onih ostalih 20 milijardi kuna bit će isplaćeno sljedeće 3, 4, 5 godina. Nažalost, sudski postupci traju. Kad dođe prvostupanjska presuda, banka se žali pa ide do pravomoćnosti, pa to sve skupa traje. 2-3 godine može potrajati postupak, a i dulje, ovisno o ažurnosti sudova koji dobiju postupke na svoje stolove. Ja sam tužio 2015, sad je 2020, još nije gotovo, ali ja sam konvertirao kredit. Pa vjerojatno Županijski sud u Splitu čeka odluku Vrhovnog suda o konverzijama, pa će tek onda odlučiti o mom postupku, a tako i mnogi drugi županijski sudovi čekaju odluku Vrhovnog suda o ovom postupku. Kad se to sve skupa razriješi, pitanje zastare smo riješili, zastare nema. Kad se razriješi pitanje prava nakon konverzije, situacija će biti jasna, čista, još samo ono pitanje ništetnosti ugovora ostaje, a moguće je da će Vrhovni sud i to pitanje ništetnosti ugovora riješiti u sklopu ovog postupka na način da to u obrazloženju objasni jesu li ti ugovori ništetni ili nisu. Po sudu EU-a, ugovori u kojima je ništetna valutna klauzula trebali bi biti ništetni. Pa se nadam da će se i to riješiti u sklopu oglednog postupka.